Pitanje broj četiri, pitanje da li krvarenje desni kvari post? Jedno duže pitanje, mislim u većini slučajeva kada je u pitanju krvarenje desni, da je to opet došaptavanje, šetanovo i vesvese, pretjerivanje. U većini slučajeva ljudi kada ispiraju usta ili ako su eventualno prali zube u toku vremena kada posti, osjetit će da ima malo krvi koja izlazi iz desni, ali čovjek jednom, dva put kada ispere u usta, osjeti da te više krvi nema, tako da moj savjet, osim ako se radi o nekoj e, vanrednoj situaciji, ali ako su to neki normalni uvjeti, čovjek ne treba mnogo da se obra, a, o, obazire na ta pitanja. Znači, ako je u pitanju abdest, abdesti će, izbacit će vodu iz usta i neće više tome mnogo a, znači, osvrtati. Isto tako je i pranje zuba četkicom. Dovoljno čovjek jednom ili dva put ispere usta i u većini slučajeva u normalnim uvjetima krvarenje desni staje i ako Bog da to nema više nikakve veze sa postom. Ovo su neki normalni uvjeti. E sada, zaista kada rinsan imao neke vanredne uvjete, vanredno krvarenje, onda treba i vanredno pitanje odnosno fetva za određenog insana. Ali generalno ne treba se mnogo umarati e, tim kaplicama krvi koje izlaze iz desni. Čovjek treba da jednom dva put isperi usta, ispluni vodu i da se više time ne umara.